Hvaljen Isus i Marija, braće, sestre u Kristu, htjela bi vam posvjedočiti ljubav Boga Oca, Boga Sine, Boga Duha Svetoga. Htjela bi vam posvjedočiti kako je Bog dobar, kako je milosrdan, kako nam je uvijek blizu. U svom životu imala sam bolest glavobolju, koja me pratila moju osnovnu srednju školu, fakultet i poslije na poslu. Bile su jake neizdržive migrene, od jutra do navečer, popraćena sa povraćanjima. I to je trajalo cijeli dan. U takvim trenucima nisam mogla funkcionirati sama. Trebala mi je pomoć bližnjih, onih koje je Gospodin stavio u moj život, moje obitelji. I tako sam koračala kroz život dan po dan. Bilo mi je teško u nekim trenucima. Pitala sam se zašto, Gospodine. Dok drugi normalno funkcioniraju, mogu ovo ili ono, ja bi u tim trenucima ležala u svom krevetu i bila bi potpuno nemoćna. Ne bi mogla sama funkcionirati i bilo mi je jako teško. U tim trenucima moje srce je bilo Bogu najbliže. Nisam to tada spoznavala, sad znam. Tada mi je Gospodin bio najbliže. U tim trenucima, kada je moje tijelo bilo potpuno nemoćno, moje srce otvaralo se, moj duh, Gospodinu, Bogu Otcu, Bogu Sinu, Bogu Duhu Svetom. Moja vjera kroz život bila je tradicionalna, ona u kojom sam odgajana u mojoj obitelji. Tek poslije nekako na fakultetu, kad sam se osamostalila, počela sam onako istinski iz srca svjesno tražiti Gospodina. Tako sam odlazila na mjesta gdje je nekako moja nutrina i biće se više otvaralo Gospodinu na duhovne obnove. A ono mjesto koje je posebno meni drago je Međugorje. Tamo me uvijek majka osjećala sam duboko u srcu, dočekivala raširenih ruku, primala me u zagrljaj i vodila me putem bliže Kristu. Uvijek bi dolazila radosnija sa takvih susreta. I tu ti susreti su mi pomogli da se još više približim Gospodinu. Tako sam jednom išla na duhovnu obnovu u Sloveniju. I u tom trenutku, kada je svećenik molio za vjernike, duboko u svom srcu, u svojoj nutrini, u svom biću, osjetila sam da Gospodin me liječi, da me oslobađa, da liječi svaku moju ranu. U tom trenutku osjetila sam Božju ljubav, Božju blizinu. Onu koja je doticala moje srce. Onu koja je duboko u meni govorila, živ sam Ivana. Gospodin mi je progovorio u mojemu srcu. Osjetila sam ga cijelim svojim bićem. U tom trenutku Gospodin je izliječio moju glavobolju. Izliječio je migrenu. Više nikad nisam imala migrenu. Ima 5 godina. A imala sam je više od 20 godina. Gospodin me izliječio fizički. Ali ne samo to. Izliječio je moju dušu i duh. Od tog trenutka ja sam nanovo rođena. Rođena sam u duhu. Boga Oca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga. Od tog trenutka, svaki dan i dan danas, moje srce duboko čezne za Gospodinom, za njegovom blizinom, za njegovom ljubavlju, za susretima s njim, za živim Bogom. Moje srce se počelo tada mijenjati. Počelo se mijenjati sve ono što nije bilo kako Gospodin želi. Navike, one koje sam činila do tada, potrebe koje su bile prioritet, sada su drugačije. Sada cijelim bićem, istinski, želim prvo Gospodina. Susresti ga u molitvi, u riječi, u svetoj Euharistiji. Jer Gospodin je htio da mi kaže koliko mi je blizak, da mi kaže kolika je velika njegova ljubav, da mi pokaže
kako je uvijek bio sa mnom, a ja nisam bila svjesna toga. Nisam bila svjesna da je Gospodin živ. Nisam upoznala živoga Boga, onoga koji i danas živi, onoga koji mijenja srca, onoga koji nas zove da mu dođemo, da mu priđemo, da mu otvorimo svoje srce i svoju dušu, da promijenimo sebe unutrin svoga bića i da počnemo gledati u njega, u onoga Gospodina našega koji je dao svoj život za nas, krv svoju prolio da nas otkupi na križu, koji je umro i koji živi i danas, koji nas poziva da mu dođemo, da otvorimo vrata svoga srca, svoje duše i da mu kažemo da. To je bilo ukratko moje svjedočanstvo. Moje svjedočanstvo Božje ljubavi, one koja me dotakla, koja me promijenila, izliječila, koja me liječi svaki dan. Svjedočanstvo živoga Boga, Boga Oca, Boga Sina i Boga Duha Svetoga. Draga braćo i sestre, nadam se da će vam barem malo pomoći da ovo moje svjedočanstvo, da još više proslavljamo Boga Oca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga uvijek, jer Isus je živ, naš Gospodin je živ, On nas poziva i zove k sebi uvijek. Blagoslovljen nam dan, braćo i sestre u Kristu. Hvaljen Isus i Marija.